kad nam obećavaš drugoga branitelja. Kako je veličanstvena, kako li je čudesna, Gospodine, tvoja sila odozgor. Ti ćeš za me moliti, tražit ćeš, pitat ćeš oca da mi dadne još jednoga, novoga, drugoga branitelja, koji će poput tebe biti moj branitelj. Pozvan, pritječe mi u pomoć, tješi me i štiti, bodri i hrabri me kao ti, pred silama prirode i pred zloćom ljudi. Brani me od duhovnoga i tjelesnoga ropstva, izlazi mi u susret u mojoj gladi i bolesti, u grijehu i u smrti. U tvoje ime, Gospodine, Otac mi šalje Duha Svetoga, da me pouči o tome kako doista stvari stoje, što je istinito, a što nije. Poučit će me o onome što si mi sve imao reći, ali tada u meni nije bilo snage da to nosim. Probudit će moje pamćenje za sve što si nam ti rekao, oživiti sjećanje na riječ očevu koju smo kod tebe slušali, jer te je Otac poslao. Od početka Bog je obećao, ja ću biti s tobom. Ti si bio s nama, a sada će Duh biti s nama. Sveti branitelj ispunja Božje obećanje za stalno, za uvijek. Ljubim li te, Gospodine? To je sve što ćeš Petra tri put pitati, a već unaprijed jasno kažeš da je znak moje ljubavi čuvanje. Da čuvam tvoje zapovjedi, da čuvam tvoju riječ, jer inače te ne ljubim. Ako te ljubim, ti moliš za mene. Ako te ljubim, Otac vječni, svemogući, sveobuhvatni stvoritelj, svoju ljubav poklanja meni. Dođi, Oče nebeski, dođi, milino očeva, spasitelju moj. Načinite stan za sebe u mojemu lomnom, ograničenom biću. Ostanite u meni, jer to je vaša volja, to je Duh Sveti.